Sljedeći rektor je gospodin Filip Lipovac, da, kako ono kaže, informatički programer, ono može kaže samo da kaže IT-evac, to je jako danas popularno, pa Filip, izvoli. Ništa, dobar dan. Ovaj, ja sam ipak ovdje prvi put, tako da vam se držati vremena, ovaj, ćemo probati ovaj, tako na blizini predstaviti o čemu bih htio pričati. Ovaj, inače, evo, čisto ukratko o meni, znači Filip Lipovac, imam najmanji titul od svih ovdje ovaj, prethodnih govornika. Uglavnom, ne znam, sam pravo tek završio fakultet, magistra inženjera računarstva. Kroz godine, znači studiranja sam se malo i bavio nekim studentskim aktivizmom i sigurno i svačima zapravo gdje god sam mogu iskoristiti neku priliku, praktički sam ih iskoristio, tako da sam dosta tijena putovao svuda. Uglavnom trenutno sam zapravo zaposlen zapravo za zadnjih par godina, tako da sam, ovaj, ajmo reći, u IT-u već aktivno i više godina. Naravno, iskustvo je sa sljedećim godinama, vidjet ćemo ovaj, u kojem smjeru želeći dalje. Ono na čemu sam ja dosta volio provoditi vremena je znači na nekim natjecanjima, pa sam tako bio na nekim natjecanjima za case studije i za nekako ja vam reći ideje, pa zato sam možda i ovdje ovaj, da probam i vam predstaviti jednu takvu ideju. Ono što ovdje ne vidite, a možda iz naslova, nisam ni spomenuo, znači, ja bih htio nekako prikazati neku primjenu umjetne inteligencije u zanopođenje komunikacije u zdravstvu, ali ono što ovdje ne vidite nikakve referencije sa zdravstvom. Tako da bih molio da sve što ja kažem dalje o zdravstvu da ipak uz nekakvu dozu mojeg razumijevanja zdravstva, odnosno ono što ja vidim da se događa u zdravstvu i tako će moje iskustvo biti, jednostavno tako će moja ideja ići u tom smjeru, što sam ja iskusio i što bi ja htio od toga svega imati. Čisto kao nekakav glavni uvod, umjetna inteligencija, zapravo svi se danas s time dosta susrećamo, ne nužno direktno i ne znamo sami da se to, toliko koristi u nas. Zapravo, ovo je nekako kratka lista šta nam uopće umjetna inteligencija danas nudi. To je zapravo veoma loša lista, zapravo svugdje umjetna inteligencija trenutno. Ne zove se to umjetna inteligencija, to je dosta popularan naziv u zadnje vrijeme. Zapravo to je nekako svoje učenje ili nekakvi pametni sustavi, ekspertni sustavi su to nekad bili. Tako da zapravo samo se ime mijenja, ali zapravo napredak je upravo u tome gdje sve se koristi. I možemo reći da je danas to apsolutno svugdje. Ono gdje je za moju recimo ideju koju ćemo prezentirati, ono što je meni dosta zanimljivo u zadnje vrijeme je upravo znači, korištenje umjetne inteligencije u sintezi i prepoznavanju govora, znači i u prepoznavanju teksta, prepoznavanju slika potencijalno, znači tu se već dosta radi, tu se jako koristi, to je apsolutno svugdje. I ono što je u zadnje vrijeme dosta popularno, to ste svi vjerojatno čuli, barem za ovaj ovdje pojam, ChatGPT, OpenAI je znači ta jedna udruga, ja već firma koja je i proizvela izbacila van. Tu se radi o znači, nekom novom jezičnom modelu, to se zove i veliki jezični model, to je novi pojam koji nam je prizašao, koji nam omogućava da dobijemo dosta dobre odgovore na naše nekakva pitanja, iz naših nekakvih pitanja, znači možemo, ajmo reći, prividno pričati sa računalom i dobivati jako dobre odgovore koji su skoro pa ljudski. I zapravo, u kontekstu zdravstva, znači, gdje mi vidimo, ajmo reći, umjetnu inteligenciju u zdravstvu već danas, ono gdje to vidimo je zapravo, evo ovdje, u nekim primjenama koje su trenutno možda aktivne, manje više nego kod nas, ali zapravo kako to oni vani uopće vide. I ovo je nekako zapravo, ja sam ovo izvukujan citat zapravo iz jednog istraživanja, znači kako gledaju vani na upotrebu umjetne inteligencije i nekakvih virtualnih asistenata, koji su zapravo opet podježu nekakvoj umjetnoj inteligenciji. Znači, trend vani je da će do 2028. po tom istraživanju biti ovaj znači 5 milijardi dolara prije tržište, dok je trenutno, odnosno 2021. kada je napravljeno, bilo oko 684, znači 2021. prije 2 godine smo imali već toliko korištenja
tolike investicije, tolike investicije i tolike rast u upotrebi umjetne inteligencije u zdravstvu, tako da zapravo nije ništa novo. Ali ono gdje se to do sada izvodilo i upravo u ovim nekakvim primjerama, na primjer da tih nosite, znači otkrivanje nekakvih ili defekata ili nečega, znači temelje nekakvih nalaza, to se već danas radi, ali ću reći koji je zapravo problem. Ono nekakve preporuke liječenja, chatboti, znači dobiti na nekakvu stranicu koju upišete ono svoje nekakve tegobe i ono nešto izbaci. Ili, na primjer, dokumentiranje pretrage literature, veoma korisno liječnicima, znači koji mogu koristiti za brže pronašanje što ih zanima, jer niko ne zna sve. Ali ono što je problem najveći kod primjene, pogotovo u zdravstvu, su upravo ove stvari, znači povjerenje. Povjerenje prema tehnologiji. Kako god govorimo o dijagnostici, dijagnostika je veoma kompleksna sama o sebi i mi kao ljudi još uvijek imamo nisko povjerenje prema tom sastavu. Ne znam niko preuzima odgovornost u konačnici, ne znam jednostavno u ovom trenutku, to su neka velika pitanja na koja je ono potrebna dosta komplicirana odgovor, ja bih rekao i dosta vremena potrebna za tako nešto. Tako da, zapravo ono gdje je moja ideja vidite, koja je moja nekakva vizija, znači ona prelazi iz nekakve upravo do laičkog načina gledanja na zdravstvo, ono što imamo oko nas, ono što svi praktički doživljavamo, jer znači vidimo da je nekako zdravstveni sustav dosta preopterećen, pogotovo za vrijeme COVID-a, svi znate odgovore svega i svačega, i sad izvukam za sve igrača. Tako da, to jednostavno svi smo doživljeli. Potreba je da će za nekakvi kontinuirani praćenje stanja pacijenta, upravo se to vrijeme liječnika sa pacijentom smanjeno. Jednostavno, toliko imamo slučajeva, toliko je ljudi, toliko je svega, manje je liječnika, manje je zdravstvenog osoblja, da se jednostavno to vrijeme smanjeno. I doktori po tome imaju manje vremena za sve nas. Ono što je dosta bitno, što znam iz ovih dosta nekih stvari, da je, znači, nama je potrebno jednostavno strašenje stanja pacijenta. Znači, jer ne želimo da zakinuti nikoga, ne želimo da doktor ne zakinu nikoga, jer imaju manje vremena, želimo da je naravno stignu vidjeti koji su pacijenti, da vide kako im mogu dalje pomoći. I bitna nam je personalizacija usluge. Znači, želimo da je opet prema svakom pacijentu imamo nekakav pristup, ne jedan robotski pristup, nego jedan ljudski pristup. Sad, točno malo teže bi se stigao, pogotovo sa tehnologijom u ovom trenutku, ali ono što ja mislim da je jedan od načina za implementaciju, i mislim da je to okej smjer, nekakav virtualni asistent za praćenje stanja pacijenta. Znači, ne govorimo o dijagnozi, ne govorimo o nekoj dokumentaciji, govorimo o asistentu koji je, ovdje sam ja naveo, znači, nekakvu integraciju sa WhatsAppom, ali zapravo ne, najveću puno bolji primjer sa našim lokalnim sustavom. Kako bi izgledao taj virtualni asistent, ovdje na primjer u WhatsApp promptu da imate, znači on vas kontaktira i vi, ajmo reći, razgovarate s njime i razgovarate o samom trenutnom stanju, reći ću malo više kako sam to i zamislio, ali znači ovaj asistent bi bio kompletno implementiran onome što mi trenutno poznajemo, što imamo, znači moguće je primijenjeno sad u ovom trenutku i na nekim mjestima se čak i koristi. I ono što možemo od takvim jednim asistentom napraviti je namreč personalizirani pristup, jer taj asistent navodno zna o nama sve, odnosno zna ono zbog čega nas kontaktira, tako da tu već imamo malo bolji pristup nego ono, ko ste vi, recite nam nešto o sebi. Ono kako bi ja vidio ulogu ovog asistenta, je znači, on ne bi zamijenio stručno osoblje. Znači, on nije doktor, on nema dijagnozu kao što sad je. On ne radi na dijagnozi, ništa tako. Ono što on radi je pita ljude, odnosno ima nekakve zadane parametre po kojima pita ljude da mu odgovore. U smislu, koja je vaša temperatura, izmjerena temperatura? Zašto bi nas to pitao? Zato što možda doktor nema vremena za to,
u tom trenutku ili ste na kontinuiranom nekom obraćanju i želite jednostavno imati sustav na koju ćete vi do doktora dobiti, a da vam ga ne morate zvati na telefon. Znači, ovaj cijeli ovaj asistent koji sam nema reći tako da zamislio, on bi praktički bio više kao nekakva pomoćna osoba u doktoru kojoj bi se vi javili ili bi se on vam javio opet sa vašim stvarima. Doktor bi promislio šta se da od vas traži, znači praćenje tlaka, ne znam, šećera i nekih drugih stvari i onda bi vi to utipali kroz razgovor, mi mogli to utipati ili opet sinteza govora, možemo čak i reći i vi njemu možete reći šta se vam događa i doktor sve to dobije neki kasnije, možda u tablici, termine želimo u tablici, ljudi smo želimo razgovor. Tako da, evo, znači nekakva primjena, opet sa dijabetičarima, znači opet, to smo nekako mjerili, ako ja imamo kroz dan, srčani bolesnici, kronični ili postoperacijski pacijenti, znači kad jednostavno morate recimo biti na kućnom liječenju i umjesto da zovete doktora i kažete mu svaki dan da vam se doktor mora javiti kakvi njegov trenutni posao, vi utipate to, doktor ima pristup tome kroz nekakvu bazu, znači opet nešto što postoji. E, pohvaljam se, ajde se ne preslušaju. Da, ono zašto mislim da je ovo dosta korisno je zato što možemo unaprijediti kroz vrijeme, znači mi trebamo pričati jednostavnim stvarima koje može biti kako je ljudska svijest i kako mi više prihvaćamo tako jednu tehnologiju, možemo više toga i tražiti pacijenata, pacijent može biti sve više otvoren takvu tehnologiju, pa umjesto da zaista na kraju dana opet nazove doktora i pita je, jesi li vidio šta sam odgovorio, ne, smanjamo taj dio i jednostavno dođe sa svim svojim podacima na već liječniku, da ne mora on možda ponovno voditi sve podatke i da jednostavno svi imaju uvijek to koji trebaju i tako postoje portal zdravlja koji ne znam, vjerojatno ste vidjeli, koristili, znači možemo integrirati nešto što Hrvatska već ima i zato mislim da je ovako nešto promijenjeno čak i odmah. I rekao bi da ovo više nije toliko opasna ideja, da možda umjerena ideja, jer koristimo nešto što postoji i samo na prečinu, ja vjerujem, cijelu skrbu. Evo, zahvaljujem.